Ja sam Marko Rapović i potražio sam specijalnu bolnicu Sveta Katarina iz razloga što sam zbog profesionalnog bavljenja sportom imao problema sa koljenom. Trebalo mi je što bolje i što hitnije rješenje, minimalno invazivno. I u razgovoru sa doktorom Primorcem i cijelim zapravo vašim osobljem smo došli do zaključka da možda ne bi bilo dobro ulaziti nekakvim mikrofrakturama ili nečim za to koljeno, nego smo se odlučili za baš proces lipođemsa koji je u mom slučaju imao fantastičan efekt. Kako god da mi se događalo u životu, sam se uvijek odlučio za Svetu Katarinu iz razloga što god da mi se dogodilo, sam bio uvjeren da je Katarina izbor broj 1 u Hrvatskoj, ako ne i u Europi. Zbog bavljena mojim sportom, stvarno sam vidio dosta doktora, vidio dosta bolnica, ali ono što mi imamo ovdje i ovdje što imamo u Zaboku, mislim da je stvarno fantastično. Nama svima najbitnije da nakon što se obavi nekakav proces liječenja na nama, da smo što prije nazad. Tako da je sam tijek operacije izgledao da sam došao jutro u bolnicu, pripremili su me za operaciju, izvadili su mi krv i odmah sam išao na stol. Na stolu sam bio, ja mislim, 45 minuta, gdje je praktično sve bilo bezbolno, bez ikakvog straha, sve objašnjeno do najmanjeg detalja, tako da točno znaš što očekuješ. I onda je počeo iste sekunde nakon što sam došao u sobu, zapravo recovery, gdje sam dobio game ready na koljena hlađenje, dobio sam daljnje procese upute i odmah je bilo dogovoreno sa vašim timom u Zagrebu fizioterapija. Fizioterapija je trajala 2 tjedna i praktički nakon ta 2 tjedna sam ja već bio u full spremi. Svetu Katarinu bi preporučio i preporučujem stvarno svakom od mojih kolega do mojih prijatelja do ljudi koji se ne bave sportom i bave sportom. Znači. I stvarno mislim da je za svaku preporuku jednostavno pristup je fenomenalan, liječenje je fenomenalno, a i rezultati u mom slučaju su stvarno bili odlični.